Sedam odličja osvojili su borci taekwondo kluba Banija Pandasi i tako ostvarili 100%-ni učinak u Podsusedu na natjecanju Kasper Open i Kasper Limač Cup. Za najboljeg kadeta proglašen je Petar Fičko. Imao sam dvije borbe, osvojio sam zlatnu medalju i pehar za najboljeg kadeta turnira i jako sam zadovoljan svojim rezultatom. Osim njega zlato je osvojio i mlađi kadet Lucio Matuzić. Srebrne medalje osvojili su Oskar Kovačić, Adriano Keta i Marko Fičko. Bronce su izborili Kjara Ilić i Karlo Klarić. Vrlo smo zadovoljni sa rezultatima koji naši kadeti osvajaju na svim turnirima i ostala su još dva bitna turnira za naš klub, a to su Evropsko juniorsko prvenstvo gdje će nastupiti Kristina Čerina i Croatia Open gdje se nadamo isto i priželjkujemo lijepe plasmane za naš klub. U ekipnom plasmanu kod mlađih kadeta osvojili su drugo mjesto, dok su kod kadeta osvojili ekipno treće mjesto. Na turniru je nastupilo oko 400 natjecatelja iz više od 30 klubova.